da svi se trebamo gledati prema napred, ne previše se posvrtati i biti u depresiji zbog toga jer imamo, čekaju nas utakmice već sutra pred Francuskom, onda Danska je opet Francuska, tako da nemamo previše vremena za nikakvim žaljenim i depresijama. Naravno, nikad ne lijepo kad se izgubi, ali možda nekad i poraz dobro dođe da vidimo gdje smo griješili, da vidimo da ipak moramo biti na 200% da ako želiš pobijediti utakmice, jer svi danas sve ekipe su vrlo, vrlo nezgodne, svi igraju nogomet i nikoga nije lako pobijediti ako nisi pravi.